Od kad je ovaj snijeg pao, sad se zadržavamo samo u kući. Prije smo imali i stoku, sad nemamo ništa, osim peći i da se grijemo. A ljeti smo po vani, po polju da radimo, a preko zime nam je malo dugočasno. Mnoge su zime već proživjeli, posljednjih nekoliko tek usporo, nerijetko u samoći. Hvala Bogu da je i tako. Kako bude, to je Božja volja. I baš ih je ona na životu održala toliko dugo, kažu. Baru pune 93 godine, a njezinog Nikolu još i dulje. 4. kolovoza će biti 100. Ako poživi, kaže, ali ne u šali. Ozbiljne su to godine, duboka starost koju tek rijetki dožive. Kad sam ja išao u prvi razred u školu, bilo nas je 56. Sad nije ni jednoga, samo ja. Pa bravo! Svi su ženski i muški. Kaput, što bi rekao Švaba. Žumberak je nekad vrvio životom. Prije 100 godina kada se rodio Nikola, Gornji Oštrc imao je 363 stanovnika. Prema posljednjem popisu njih svega 36. Ostala je mahom starčad. Mladi su se odselili. U Zagrebu imam sina i kćer i sad nučadije imam. Oni nam daju utjehe i to je to. Djeca i njihova Lidija, gerontodomaćica koju uvijek s nestrpljenjem očekuju, no danas dolazi s pojačanjem, curama iz Crvenog križa iz Jastrebarskog. I kaj ste već i štrudlu stigli napraviti? A, gospođa Lidija, je li to provjereno fine štrudla? Upravo zahvaljujući njima i projektu Zaželi koji financiraju Europska unija i državni proračun, Bara i Nikola imaju svoju gerontodomaćicu. Lidija je jedna od 15 zaposlenih koji se na području Žumberka brinu o ukupno 95 korisnika. Dolazi im barem 2 puta na tjedan, prema potrebi i češće. Jako im je drago što ih obilazimo i već znaju termin kad trebamo doći. Slučajno da nas nema, jedno 10 minuta već gledaju na vrata i provjeravaju gdje smo. Razgovor i društvo ono je za čim najviše čeznu, što im najviše nedostaje. Volimo pričati o bivšim vremenima, kako je nekad lijepo bilo i kako se je radilo puno. I kako je puno ljudi bilo u ovom kraju, jel te? Pa da. Radilo se, ali sad smo zadovoljni. U polju, u vrtu, Nikola godinama u Njemačkoj. Sada za njih radi ili, bolje rečeno, pomaže im Lidija. Sve ono što samo zbog godina i ničeg drugog s ponosom naglašava Bara, sama više ne može. Volju imam, a ne moram da poslujem kako bi trebalo. I tako, i pomirim se, tako mora biti. Šta mora? Lidiji kaže ništa nije problem. U težim joj poslovima uskoči suprug, pokosi travu, nacijepa drva. Zime na Žumberku znaju biti oštre i hladne, pa drva uvijek moraju biti spremna. Krupnija su za peć, a ova sitnija su za šporet. Tako da sve ima svoje. Brine se o ukupno 6 korisnika. Nekima je od njih i jedini posjetitelj u danu. Netko s kim mogu razgovarati, na koga se mogu osloniti. Van nemojte ići, drviju imate i za jestvan je tu i čaje, tako da nemojte nikuda. Dobro je ovako dok nije leda.
Život u Žumberku je možda malo više izoliran za osobe kad si starac i kad si sam, jer tada ovisiš zapravo i o nekome ko će te otpeljati doktoru, bilo otići u nabavu u dućan, tako da je ovo iznimno važan projekt i višestruka korist za naše korisnike. Nerijetko sa sobom donese i ručak. Danas je na meniju teleća juha. Evo ga, tu su unutra komadići mesa namekano i povrće, kelj, zelje, mrkva i riža unutra. Vole najviše na žlicu jela. To im je mekano i toplo ove zimske dane, tako da najviše to vole jesti. Često im skuhano ostave i djeca, koja Baru i Nikolu redovito obilaze. Ako nismo mi, onda su djeca iz Zagreba, tako da nisu zapostavljeni niti usamljeni. Sa 70 i 68 godina i njihova su djeca već davno bake i djedovi. Najveće bogatstvo koje su u teškim životima i dugačkom braku stvorili. Zajedno su ni manje ni više nego 70 godina i nije im dosta. Još toliko. Kad si promisli kako je lipo biti u dobrom odnosu. Dobro sam sa suprugom, nikad nismo imali neke procedure da nam ne paše. Ko je dobio ovu plaketu od pape? Niko, osim mene. Reklama pape Lava 14. kako je Nikola zove, a koju su dobili povodom platinastog pira, s ponosom stoji na zidu. A tajnu njegove dugovječnosti, kaže Bara, žive svaki dan. Poštivati jedan drugoga, ako najmilije da smo onako uvijek, kao i onda kad smo se zavolili. I tako jesmo. Mi smo stari i u tih godina, a se mi se osjećamo kada da smo mladi. Jel vam da još koji put pusu? A, to je najlakše. Danas im je, kažu, sjajan dan. Imali su goste, a to se rijetko događa. Noge su teške i ne slušaju kao prije. I baš zato Lidiju svaki put gane Barin i Nikolin običaj. Kad idemo, onda nas jedan i drugi ispraćuju na vratima. Onda kad to čovjek nekako vidi kako mašu, nekako vam teško dođe. Zašto, gospođa Lidija? Saživjela sam se s njima, znate. Kad ulazite u dom ljudima i tako 2-3 puta tjedno, to mi je kao obitelj. O tome da je možda jednog dana neće ispratiti ne razmišlja. Preteško je. A i već juri dalje u Kupčinu Žumberačku, vijugavom cestom uz supruga kao ključnu kariku, bez koje ne može. Ne bi mogla jer ja nisam vozač, a ovo ipak teren skoro 13 km ima od nas, gore do Gornjeg Oštrca, tako da stvarno ne bi bilo moguće bez prevoza. Zlatko se u smijeh, kaže, ne žali ni na stalno druženje sa suprugom, ni na stanje na cesti. Nikad nije teško, najteže. A zimi? Isto nije. Za dobroga šofera nikad nije teško. Od Lidije do kraja ovamo, to sve bile kuće. Sada je sve pravno ima jedne kuće. Bilo je lipše dok nas je bilo puno selo. Bilo je više razgovora, razonode i svega, ali sad nemate s kim. Rođen je, kaže, u grda vremena, početkom rata, onoga. I do danas nabrojao pune 84 godine. U kući u kojoj je prvi put zaplakao živi i danas, sam. Nikada se nije ženio, a svi bližnji davno su umrli. To su lubenici, ja lubenice sijem. Sad veliku poljoprivredu ne radim. Malo vrta, malo salate, malo mrkve, malo peršina i tako. Ne radim puno.
Naradio se u mladosti uglavnom na zemlji. Bio je i po Njemačkoj, radio na željeznici. Živi od 150 eura mirovine. Nema televizor, radio, mobitel. I ništa mu, kaže, ne nedostaje. Još me donekle zdravlje služi, ja sam zadovoljan sa svojim životom. Ako bi dalje tako bilo, bilo bi sve u redu. Sam nacepam drvi i sam ložim i sve. Onda još za sada osjećam se možda da sam još otvoran. Ja projdem u šumu pa s ovom ručnom žagom si sam malo nažagam drvi, tako da se prohadam, da razgivam. Tako mu je, kaže, savjetovao doktor i on se toga čvrsto drži. Ni hladnoća, ni snijeg mi ne smetaju. Prije ga je u Žumberku cijele zime znalo biti do ispod pojasa, kaže. Na lopatanje je navikao. Kad zabijeli, jedino je nezgodno ići na WC, jer ga u kući nema. Ni vode nemate? Ne, nosim iz potoka vodu. Otkud? To je potok, nema dovoljno. Jer mi nemamo ti vodovoda. Malo prošpanciram, prohodim i to je to. I koliko si vode donesete onda? Koliko mi je potrebno? Po 2 ampera, 3, zavisi kako treba. A što ćete kad budete još malo stariji? Kako ćete onda ići na potok? A ja morat ću se nekom opredeliti. Kako će drugačije? Dok je Lidije, vama je lako. Ja, da nije ona takva, teško mi je bilo. Gospod Mio, evo nas. Hvala Bogu. Dobar dan. Projekt Zaželi postoji od 2017. godine. Njegovu korist i značaj, kaže ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Jastrebarsko Dunja Vlašić, ne može dovoljno istaknuti. Ono što bi trebalo naglasiti da bude kontinuitet, da nema predugih prekida, jer vi sa prekidom projekta korisnici gube pomoć. Zaposlenici više nisu zaposleni. Znači, to su vam posljedično da se negdje drugdje zaposle. Da, možda korisnici onda moraju napustiti svoj dom, otići negdje u skrbništvo, znači platiti negdje dom. Na ovaj način, ovim projektom stvarno i žive ova sela, i da su ljudi ovdje prisutni i da opstane što duže svako živjeti u svom domu na sigurnom. Na poznatom, u vlastitom susjedstvu. Osim što o njemu skrbi kao gerontodomaćica, Lidija se o njemu brinula i ranije, kao prava susjeda. Zapravo i više od toga. Ko obitelj, da. Ja ne znam da sam prošao, ne znam kuda takvi susjedov ne bi našao što su oni. Svaka im čast. U Kupčini Žumberačkoj, koja je prema posljednjem popisu stanovništva imala 22 stanovnika, zapravo su svi susjedi. Malo ih je, ali Mio kaže, unatoč tome što živi sam, nije usamljen. Ne osjećam se to kad idem k njima tamo pa mi pravi društvo, porazgovaram, pije, s njima gledam televiziju i to je to. Šta god treba, tu smo za njega. Za toplu riječ, potporu, posjet liječniku, ma bilo što je potrebno. U jednom od najslabije naseljenih područja Hrvatske, u zaseocima koji su nekada vrvjeli životom, ostali su oni. Stari, ali ne i napušteni. Kao dokaz da ljudskost posebno snažno živi baš tamo gdje je malo ljudi.